Zbog pandemije izazvane koronavirusom otkazana su i sva sportska natjecanja u zemlji. Hrvatski nogometni savez prema preporuci Središnjeg državnog ureda za sport donio odluku o prekidu svih nogometnih natjecanja do 31. ožujka, a po potrebi i dulje. Prekidaju se tako sva nacionalna i međunarodna nogometna natjecanja u svim ligama i kategorijama. Tako od jadranskog derbija između NK Istre 1961 i Rijeke, koji se sutra treba igrati na stadionu Aldo Drozina, neće biti ništa. Stadion je danas bio zatvoren i u njega se nije moglo ući. Za treninge se preporuča pridržavanje svih higijenskih i sigurnosnih uputa Nacionalnog stožera za civilnu zaštitu kako bi se odvijali u što sigurnijim uvjetima po zdravlje sportaša. Također, Središnji državni ured za sport je nakon sastanka s čelnicima 5 krovnih sportskih udruženja te predstavnicima najvećih sportskih saveza u zemlji preporučio odgodu svih sportskih natjecanja do 1. travnja. Tako se do navedenog datuma otkazuju sva nacionalna sportska natjecanja na svim razinama, kao i ona međunarodna kojima je domaćin Hrvatska. Stadioni i sportska igrališta ostaju tako do daljnjega zatvoreni i prazni. Ipak je sad na prvom mjestu zdravlje i sportaša i gledatelja.